Isusa i njegovu prisutnost. Znači, tim ljudima treba pogledati Krista koji nosi križ. Iza križa idu ljudi koji nose križ, znači njih 14. Potom idu svećeni i pjevači, a zatim cijeli puk. Ja vam ništa drugo ne mogu kazati, nego hvala vam lijepo. I sjedinimo se s Kristom koji želi darovati za svakoga od nas život. A sada molim prvoga prizonošu neka dođe i uzme križ, te da pođemo. Pomoli mi da govorim kao ti, da ih bude i činim sve što mi Isus kaže. Oče, evo, želim im ući o taj razmišljamo kakva je žrtva gospodinova trebala biti za svega pravca. Sjetimo se njegova dojenja u Getsemanskom vrtu. Sjetimo se njegove krvi koja se proljevala za svakoga od nas. Oče naš, koji je na nebesima, svetlo ime Tvoje, dođi carstvo Tvoje, Prva postaja. Isusa osuđuju na smrt. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jer si po svom svetom križu svijet otkupio. Slušala sam ponekad tvoje govore. Bili su lijepi, ali teški i zahtjevni. Zato nije ni čudo da si došao do ovoga. Teško je sve to shvatiti i prihvatiti. Kako ljubiti onog ko te progoni? Kako praštati onima koji te vrijeđaju? Zbog toga su te svi napustili. I bolje je da napustiš našu sredinu.
Moje riječi jesu teške, ali slatke. I one su istina. Ko njih prihvati, gradi kraljestvo Božije. Blago onima koji slušaju riječi moju. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaš na početku, tako i sada i vazda vijeke vjekova. Smiluj se! Pozdravljamo rano svoje besmerice. Zahvaljujemo ti na boli koji si podnijeli. A oprosti nam kad god ti otvorimo svoju ranu besmerice. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Sada i daj nam danas, oprosti nama grije naše. Sad ne drži bu sad. Vođa neđe tamo, neko je ko tako. Isuse, pozdravljamo rano u tvojom srcu. Hvala ti na boli koji si podnio za nas i molimo te oprostiti kad god ti otvorimo ponovo ranu svoju. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh nas svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Druga postaja. Isus prima na se križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jer si po svom svetom križu svijet otkupio. Isuse, ostavi se križa. Križ nikome nije dobro došao. Evo, možda još imaš prilike odbiti križ. Prilagodi se nama, običnim ljudima. Reci da ono što si govorio nisi mislio ozbiljno. Dijete drago, ali ja nisam kao ti. Ja hoću uzeti taj križ i ponijeti ga. Noseći križ, tebi ću pomoći. Tebi ću darovati život. Ja te želim na taj način ljubiti. Pomolimo se. Hvala ti što tako misliš. Hvala ti što me želiš ljubiti na taj način. Nauči me, Isuse, kako ću ja znati prihvatiti za vama ljudi nasu križa, stišću, vaše grijehe stavlja naslov, da vas digne, da vas spasi, za svog križa poučiš sama. Ljubite ga, braćo ljudi, ljubite ga snagom svog, svaki otac, drugi budi svetom svojom ocu. On vam ljubi. Treća postaja. Isus pada prvi put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jer si po svom svetom križu svijet otkupio. Križ preuzimlje majka, to je gospođa Kata Sršen.
Peta postaja. Isus susreće svoju svetu majku. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jer si po svom svetom križu svijet otkupio. Tko ti je sada ta žena, Isuse, koja te sa suzom u oku gleda? Njen pogled je drugačiji nego kod drugih žena. Primijetila sam je i prije u tvom životu. Tko ti je ona? To je moja majka. Ona me rodila i na ovaj svijet donijela zbog tebe. Ona te voli koliko i ja. Ona s istom ljubavlju gleda i prati tebe i mene. Molim te, otiđi do moje majke, upoznaj se s njom. Ona je puna razumijevanja i ljubavi. Ona će ti puno toga ispričati o meni. Pazit će na tebe, pomagat će ti u životu. Tajstvo, po ovom postaji sada križ ću preuzesti ja. A razmišljat ćemo, dok budemo hodali, o drugom žalostnom tajstvu. O tome kako je Krist bićavan bio. A svaki taj bić bio je bez riječi, a opet iz ljubavi za svakoga od nas. Koji čovjek veri tako, majku Božju vide sako, utjeskovito. Zdrava Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, majko Božja, mola za nas griješne, sada je smrt naša. Peta postaja. Šimon Cirenac pomaže Isusu nositi križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jer si po svom svetom križu svijet otkupio. Će nositi gospođa Neda Sršen. Produžit neće Šesta postaja. Veronika pruža Isusu rubac. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. jer si po svom svetom križu svijet otkupio. Drago Sršen. Ko produži za vijeka. Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, majko Božja, moli za nas griješnike, sada je smrt naša. Blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, majko Božja, griješnike se. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje.
nego tebe najskladiko, onaj predak može biti. 7. postaja. Isus pada drugi put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jer si po svom svetom križu svijet otkupio. U sljedećoj postaji križ će nositi gospođa Anđa Sršen. Gleda svoga milog sina. Bravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslavljena ti među ženama i blagoslavljen tvoj utrobom. Osma postaja. Isus tješi jeruzalemske žene. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jer si po svom svetom križu svijet otkupio. Uvijek su žene bile u sebe. One su se najbolje razumjeli. Evo ih sada. One za tobom plaću. Poslanje, otjerati suze s oka zaplakanima, žalostima vrati radost. Moj križ postaće njima utjeha, a bol melem za njihovu bol. Isuse, i u ovoj postaji si nam primjer. Pun si boli, a tješiš zaplakane žene. Tvoj izgled ostavio nas je bez riječi, a suze kod žena izazivaju utješnu riječ kod tebe. Isuse, daruj i nama snage da i onda, kada smo u boli, imamo utješnu riječ za one kojima je teško. Oče naš, Koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svadanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napad, nego izbavi nas od zla. zdravo Marijo, Milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, za vijeke vjekova. Amen. smiluj se nama, Gospodine. Smiluj se nama. Sljedeću postaju nosit će križ najstariji mještanin našega mjesta, Barba Nikola Medić. Znači 94 godine nose ovaj križ. To neka bude primjer svima nama. Koliko li je puta možda ovaj čovjek pao u svome životu, a evo uvijek se ustao. Eto Niko, tu Niko. Ne, Niko tu mora stati, Niko. Ti si prošao Niko. Deveta postaja. Isus pada treći put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jer si po svom svetom križu svijet otkupio. Čovjek, žao mi te je. Pomogla bih ti, ali ne mogu ti prići od vojnika koji te čuvaju. Ne, ja ću se ustati, krenut ću dalje. Mene pokreće ljubav, to je moja snaga.
ja ću iz ljubavi prema tebi ponovno ću ustati, ići ću do kraja. Moja bol, pal, izranjavost nisu ništa naspram moje ljubavi prema tebi. Isuse, kada padnem u svom životu, sav sam očajan, izgubim svu snagu, molim te za tvoju pomoć. Pomozi mi da se ustanem i krenem dalje. Daj mi snage da mogu reći: Oče, sagriješih pred Bogom i protiv tebe. Milostiv budi meni grešniku. Oče naš, koji jest na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svadanje daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napad. u sljedećoj postaji križ nosi gospodin Željko Sršen. Četrnaesta postaja. Isusa polažu u grob. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jer si po svom svetom križu svijet otkupio. Hladnoća, mrač i tama je udobnost jedne grobnice. Ta grobnica postaje sada tvoje boravište. Mnoge si iz grobnice vratio, a sada tebe u nju polažu. I ja idem s tobom. Ne, nemoj ti silaziti sa mnom. Ja umiren da bi ti imao život. Grobnica nije moje stalno prebivalište. Pričekaj me tu ispred grobnice 3 dana i onda ćemo ponovo zajedno u život. Isuse, koji si boravio u grobnici 3 dana, a potom se vratio u život, daruj i meni život. Daruj mi u ovom životu dobra djela kojim ću zaslužiti vječni život u tvom kraljevstvu. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svadanje daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. zdravo Marijo, Milosti puna si, Kriste Bože, nek me spasi, Majke Tvoje zagovori mi, u nebeski blaženoj, ovo žalosti, Majko sveta, pronesi nam svog propeta, u srce nam postavi. sada odmah slijedi završna molitva, a potom sveta misa. Znači možda ćemo imati jedno 5 minuta ili 10 pauze, a
onda ćemo sa svetom misom. Dobri Isuse, zahvaljujem ti na milosti koju si mi udjelio pri ovoj pobožnosti. Primi ovu moju bogoljubnost na slavu svoje muke, na zadovoljštinu za moje grijehe, na utjehu i pomoć dušama u čistilištu. Ne daj, Isuse, da iznevjerim vrijednost tvoje svete krve, te ne daj da budem onaj koji će otići od tebe. Daj, Gospodine, da mojim životom svjedočim tvoju ljubav i tvoj život. Oče naš koji jesi na nebesima, Svet se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svadajni daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Ne uvedi nas i zlobom Tvojih. Blagoslovi vas svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Blagoslivljajmo Gospodina. Sada i uvijek. Jednu mrvu. Draga braće i sestre, sjetimo se toga da smo sad upravo završili križni put. I da smo u tom križnom putu razmišljali o Božjoj ljubavi za svakoga od nas. O daru Isusovom za mene, o daru Isusovom za tebe. Zapitajmo se na ovom početku svete mise koliko mi zahvaljujemo Gospodinu na toj ljubavi. Koliko mu svojim životom, svojim riječima i djelima želimo kazati i iskazati zahvalnost. Nikad nije dovoljno. Zato odlučimo u ovoj svetoj misi da ćemo ipak u buduće više zahvaljivati i biti zahvalniji, a molimo Gospodina da nam oprosti do sadašnje nezahvalnosti. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sam griješio vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim Blaženu Mariju, vas da djecu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za mene, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpusti nam grijehe naše i priveo nas u i malo i veliko. Riječ je Gospodnja, jer ću oprostiti bezzakonje njihovo i grijeha se njihovi neću više spominjati. Riječ je Gospodnja.
Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine! U ono vrijeme, među onima koji su došli klanjati se na blagdan bijahu i neki Grci. Oni pristupe Filipu iz Betsajde, Galilejske, pa ga zamole: Gospodine, htjeli bismo vidjeti Isusa. Filip ode i kaže to Andriji, a Filip i Andrija odu i kažu Isusu. Isus im odgovori: došao je čas da se proslavi Sin čovječi. Zaista, zaista kaže vam, ako pšenično zrno pavši na zemlju ne umre, ostaje samo, ako li umre, donosi obilan plod. Tko ljubi svoj život, izgubit će ga. Ako mrzi svoj život na ovom svijetu, sačuvat će ga za život vječni. Ako hoće služiti mi, neka ide za mnom, i gdje sam ja, ondje će biti i moj sluga. Ako tko hoće služiti mi, počastit će ga moj Otac. Dužan, no zato dođoh u ovaj čas. Oče, proslavi ime svoje. U to dođe glas neba. Proslavio sam i opet ću proslaviti. Mnoštvo koje ondje stajalo i slušalo govoraše. Zagrmjelo je. Drugi govorahu: anđeo mu je zborio. Isus na to reče: ovaj glas nije bio protiv mene, nego protiv vas. Sada je sud ovome svijetu, sada će knez ovoga svijeta biti izbačen. A ja, kada budem uzdignut sa zemlje, sve ću vas privući k sebi. To reče da označi kakvom će smrću. Oče sveti, molimo te za crkvu, za one koji je vode, za papu, biskupe, svećenike, redovnike, redovnice. Gospodine, molimo te za sve one koji odbacuju tebe i tvoju ljubav. Daj da je osjete i da se vrate k tebi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, daj snage svima onima kojima se čini da je tvoj križ za njih pretežak, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, molimo te za svu našu pokojnu braću i sestre. Ti ih nagradi na nošenju njihovog životnog križa, molimo te. Gospodine, usliši nas. Oče sveti, hvala ti na ljubavi koju imaš za nas. Daj da ti znamo uzvratiti nam. To te molimo po Kristu Gospodinu našem. Amen. Ti si nas obasjao svjetlom kršćanske vjere. Djelovanjem ove žrtve očisti nas od grijeha po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazde i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti, Oče svemogući, vječni Bože. Tvoj je Sin spasonosnom mukom svemu svijetu objavio smisao štovanja Boga. U neizrecivoj snazi križa, otkrivši sud svijetu i vlast Kristovstvima. I sa svom nebeskom vojskom pjesmu tvoje slave pjevamo bez prestanka. Da nam postanu tijelo i krv Gospodina našeg Isusa Krista. Kad se dragovoljno preda na muku, on uze kruh,
tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isuse, pomozi mi da dođem u kraljestvo Tvoje. Isuse, pomozi mi. Ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Isuse, pomozi mi da dođem u kraljestvo Tvoje. Isuse, pomozi mi da dođem u kraljestvo Tvoje. Tajna vjere. Sveti Saver, spomeni si, Gospodine, crkve svoje širom svijeta. Usavrše u ljubavi zajedno s papom našim Ivanom Pavlom, biskupom našim Antoni Sveukupnim svećenstvom. Spomeni si naše braće i sestara koji usnuše u nadilsku slučaju. I svi koji preminuše u Tvom smilovanju privedi ih sudi svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života. S blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Hristu i Tvome Sinu. Bog Hristo, i s Hristom i u Hristu, Tebi, Bog Otcu svemogućem, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Ovaj dio ovdje za križni put, put simbolike, uspinjanje, i zaista mogli smo se suobličiti, mogli smo razmišljati o Hristovu. Hvala mu na ovom lijepom vremenu i još jedan put hvala svima vama. Svima vama kojima se sviđa ovdje u Dobranjama, samo radi informacije. Na uskrsni ponedjeljak ovdje će biti peta misa, a poslije toga, ako Bog da, ovdje bi se zadržali i zajedno bi proveli dan. To možemo ovako da vam kažem. Isus, u stvari apostoli su u ponedjeljak nakon Uskrsa odlazili, išli su u Emaus, išli su tražiti Isusa i susreli su ga. Dođite i vi ovdje u Dobranje, ovdje oko stola Kristova, susretnite ga u Euharistiji, a poslije uz gradele roštiljanje družimo se, budimo zajedno. Draga braćo i sestre, one plodove koje dobili u ovom križnom putu u Svetoj Euharistiji, ponesite ih, darujte ih svima onima s kojima dolazite u životu u kontakt Isusa. A u tome neka vam pomogne Božji blagoslov. Gospodin s vama, blagoslovio vas se mogući Gospodin Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru. Imali ste nedavno. Davno se ne to ovo davno neće, ne mogu se izgubiti. Šovi, 36. Nije Dobranci interesirani. Znate. Tako je, sam dobro rekao. Dobro kako kapoti hoće. Dosta ponovno treba neko da pusti.
Ljuka, ajde. Ima li pari? Eno, znam da je to na mene bilo. Ima li pari? Ima li pari? Sam sam. Ja vidim ovoga. Pjesma velika. S početka se to selo išlo brzo. Trebaš vidjeti talu, skije se tale sve pita, ej. Nije tebe vidio ja kad ti to sad vidio. Čovjeka!